Dubrovnik, poznati kao biser Jadrana, fascinantan je grad pun povijesti, ljepote i obalne čarolije. U današnjem videu provest ćemo vas kroz slikovitu vožnju katamaranom od Splita do Dubrovnika. Možda mislite da je autobus jedini način putovanja između ova dva grada, ali mi smo tu da vam otkrijemo i drugu opciju. Katamaran koji polazi nekoliko puta dnevno u vrhuncu sezone. Pridružite nam se na našem nedavnom putovanju u Dubrovnik i otkrijte kako ga učiniti nezaboravnim. Polazište za sve trajekte u Splitu odvija se na gatu Svetog Petra, prepoznatljivom po istaknutom LED ekranu na kojem su prikazani svi rasporedi trajekata za taj dan. Upravo pored njega u zgradi se nalazi blagajna gdje možete kupiti svoje karte. Ako se time pak ne želite zamarati, lako možete kupiti kartu online i osigurati je unaprijed tako da o tome više ne morate razmišljati. Bez obzira na trajektnog prijevoznika kojeg odaberete, putovanje obično traje oko 5 sati. Stoga imajte to na umu pri planiranju rasporeda. Nema potrebe za brigom oko printanja karata, jednostavno pokažite QR kod članovima posade i spremni ste za polazak. Važno je napomenuti da ruta nije potpuno direktna, jer trajekti putem prave kratke stanke na drugim otocima. Međutim, stanke su relativno kratke, uglavnom radi ukrcavanja i iskrcavanja putnika, tako da to neće puno utjecati na vaše putovanje. Jednom kad se ukrcate, posada će vas uputiti gdje ostaviti prtljagu. Također, preporučamo dolazak u luku barem 30 minuta prije polaska. Tako ćete se moći ranije ukrcati na katamaran i osigurati sebi mjesto uz prozor. Imamo još jedan savjet za vas prilikom ukrcavanja, a to je da odaberete lijevu stranu katamarana. Tako ćete imati najbolji pogled na otoke pored kojih katamaran prolazi. Ljubitelji kave, ne brinite se. Svi katamarani u pravilu imaju kafić ili bar, tako da ćete se bez problema moći snaći. WC je također dostupan i slobodni ste se kretati po katamaranu kako god želite. E sad, kako smo već ispomenuli, cijelo putovanje traje oko 5 sati. Stoga se pobrinite da imate sa sobom svoje grickalice i napitke, jer izbor hrane na katamaranu može biti ograničen. Iako možda nema puno toga za vidjeti na ovakvom putovanju, za razliku od autobusa, možete protegnuti noge kada god poželite i naravno uživati u prekrasnom pogledu na hrvatsku obalu. Naše putovanje tako započelo kratkom stankom u šarmantnom gradu Milni na otoku Braču. Nakon samo 5 minuta krenuli smo i uputili se istražiti gornju palubu katamarana. Tijekom vrhunca sezone postoje 2 jutarnja polaska i 1 poslijepodnevni. Poslijepodnevnim polaskom u Dubrovnik ćete stići u večernjim satima. Sljedeća stanica, dugo očekivana, bila je u gradu Hvaru, gdje smo imali oko 15 minuta vremena da uživamo u njegovoj ljepoti. Stanke na drugim otocima poput Korčule i Mljeta bile su kratke, otprilike 10 minuta svaka. Zatim smo nastavili putovanje do našeg odredišta, Dubrovnika. Dok se budete približavali samome gradu, stanite u red na vrijeme, odnosno barem 10 minuta prije jer može nastati poprilična gužva s ljudima koji nose prtljagu, bicikle i ostale stvari. E sad, kad stignete u Dubrovnik, imajte na umu da trajektna luka nije baš na dohvat ruke od starog grada, mjesta gdje većina posjetitelja upravo želi biti. Udaljena je otprilike 5 km, tako da će vam ipak trebati drugi oblik prijevoza ako želite doći do centra. Ali bez brige, odmah u luci vidjet ćete taksije koji su tu da vas odvedu gdje god vam treba, a u blizini je i lokalna autobusna stanica. Na našu sreću, naš tim je bio tu da nam olakša stvari, tako da smo u pokretu bili u tren oka. I to vam je recept za ugodno putovanje od Splita do Dubrovnika katamaranom. Dobrodošli u očaravajuće carstvo Kraljevog Rudobrana i dobrodošli u Dubrovnik. Imate pitanja ili želite podijeliti svoje dojmove prilikom posjeta Dubrovniku? Pišite nam u komentarima ispod.